Školska godina bliži se kraju, a bila je uspješna za mnoge učenike osnovnih i srednjih škola te domova. Njih više od 200 iz županije osvojilo je prva mjesta na državnim ili međunarodnim razinama, i to u raznim područjima, a primio ih je i prigodno nagradio primorsko-goranski župan Zlatko Komadina. Natječu se u raznim disciplinama svojih predmeta, od sporta do matematike, fizike, ne znam, lidrana, književnosti, recitacija, svirke. Tako da imamo sjajnu generaciju. 200 njih su prvi u svojim kategorijama u Hrvatskoj i međunarodnim natjecanjima. Našlo se među njima vrsnih glazbenika, plesača, sportaša, likovnih, jezičnih i matematičkih talenata. Ove godine je prvo mjesto na europskom natjecanju iz matematike, teorijski smjer, samostalne prezentacije. Matematika, mislim, teška je općenito, ali meni je lagana, kako može biti lagana. Jednostavno, ne znam, vidim te kombinacije brojeva i dosta mi logika i brojevi su mi jako bliski. Bili smo na natjecanju iz Zlatinskoga, osvojili smo zlatne medalje, jedan i drugi. Kako je bilo? Pa onako, nije bilo toliko teško koliko smo očekivali. Bilo je pitanja o različitim deklinacijama i nešto o općoj kulturi, ono, koje se osnovao Rim i tako, tipa toga. Baš iz antike pitanja. Osvojila sam prvo mjesto na balans 2018. Bilo je super i to, zabavili smo se lijepo. Ja sam plesala klasični balet, cijelo natjecanje se odvijalo u baletu. Na međunarodnim natjecanjima učenici, osim svojih znanja i vještina, predstavljaju i kraj iz kojeg dolaze. Natjecanje u Herceg Novom, znači međunarodno natjecanje. Tamo smo išli predstavljati svoju školu kao prezentaciju kulturnog turizma. Dakle, to je trajalo 3 dana. Imali smo svoj stol na kojem smo predstavljali naš grad. Ja sam bila na međunarodnom natjecanju u Novom Sadu. Znači, tamo smo pripremali razne proizvode, od slastica do slanača, od slatkih i slanih jela. Priznanja su uz učenike dobili i mentori koji su s njima radili, te na taj način pridonijeli odličnim rezultatima koji su postignuti tijekom ove školske godine.